Dobar dan i dobrodošli. Vrijeme je za naš dnevnik. Evo što smo pripremili. 25. godišnjica osnutka 204. Vukovarske brigade iskorištena za prisjećanje na sve one koji su dali svoje živote u obrani Vukovara i Hrvatske. Rast IT industrije u Osijeku nažalost ne prati i adekvatna proizvodnja kadra na sveučilištu. Manjak stručnjaka česta pojava. Kao i kod čujućih osoba i među gluhima najveći problem zapošljavanje, no oni se još nažalost susreću i s predrasudama. 24. rujna 1991. godine general Karl Gorinšek izdao je zapovjed o osnutku 204. brigade Hrvatske vojske, poznatije i kao Vukovarska brigada. Kroz nju je do kraja rata prošlo više od 5000 vojnika, a u bici za Vukovar život je izgubilo njih gotovo 1000. 25. godišnjica osnutka brigade iskorištena je za prisjećanje na sve one koji su dali svoje živote u obrani Vukovara i Hrvatske. Krajem ljeta 1991. godine moral hrvatskih dragovoljaca bio je na vrhuncu. U obranu Vukovara pristizali su branitelji iz svih dijelova Lijepe naše, a sredinom rujna započelo je organiziranje i naoružavanje. Od 20. rujna do 1. listopada, dok nije totalno okružen Vukovar, mi smo vukli znatna sredstva koja smo uspjeli dovući iz vojarni, znači koje su tada masovno padale po Hrvatskoj, kao i masu ljudi, tako da je brigada praktički bila skoro 100% popunjena, znači u ovim trenucima. A tada je započela krvava bitka za Vukovar. Legendarna 204. brigada odolijevala je nekoliko puta nad moćnim agresoru puna 3 mjeseca uz velike gubitke, ali još veću želju da se obrani grad na Dunavu. Mi računamo ovaj bivšu općinu Vukovar, 5.500 ljudi je prošlo kroz 204. Vukovarsku brigadu. Od toga čuli ste podatak od svećenika, 921 vodi nam se kao poginuli, nestali i imali smo negdje oko 1600 ranjenih, a oko 2.500 ljudi je završilo u logorima srpskim koncentracijskima. Neko više, neko manje, neko mjesec dana, neko 9 mjeseci. Polažući vijence i paleći svijeće u čast ubijenih i nestalih suboraca, teško je mislima se ne vratiti u tu jesen 91. godine. A ta vremena se ne može nikad zaboraviti, ona ostaje uvijek u sjećanju, pogotovo s obzirom da je to bilo dosta strašno ovdje u Vukovaru u toku Domovinskog rata, jer sam Vukovar je bio 87 dana u totalnom okruženju, znači nije bilo ulaska, izlaska van, ono što je bilo unutra branilo se sa svim silama koliko god je bilo moguće, čak iznad ljudskih snaga. I možemo otvoreno reći da smo ovdje u Vukovaru slomili bivšoj jugovojski i srbočetnicima kičmu i iz tih razloga smatramo da nisu mogli dalje nastaviti. Unatoč tome, određene državne strukture kao da su zaboravile tu žrtvu, pa je 204. brigada dugi niz godina ostala nepriznata, iako je po zapovjedi generala Karla Gorinšeka osnovana tog 24. rujna 1991. godine. A ono što je možda najveći problem svega toga, što su sve godišnjice, uključujući i ovu, prepuštene na volju i nevolju udrugama, ja mislim da to treba biti državno pitanje, nacionalno pitanje, a ne predmet udruženja građana. To je ono najmanje što zaslužuju žrtve bitke za Vukovar, ali i preživjeli suborci koji ih se prisjećaju na današnji dan. Na godišnjoj razini IT industrija u gradu Osijeku raste između 30 i 70%. Za izuzetan napredak ove branše zaslužno je otvaranje novih tvrtki koje na početku najčešće djeluju u poduzetničkom inkubatoru BIOS, kojim osigurava svu infrastrukturu i edukacije zaposlenika. Uz to, kroz Osijek Software City, koji djeluje kao interesno udruženje IT-evaca, novim tvrtkama pruža se logistička i savjetodavna pomoć prilikom pozicioniranja na tržištu. Propulzivni rast osječkog IT sektora nastavlja se i ove godine. Novih tvrtki sve je više, kao i kvalitetnih ideja koje se, zahvaljujući podršci koje dobivaju iz Osijek Software City, a transformiraju u nove proizvode i radna mjesta. Pozitivno je da taj sektor raste svake godine. Između 30 do 70% ovisi o rezultatima koje gledamo. Baš svake godine 30 do 70% u odnosu na prethodno razdoblje? Ovisi u kojim tvrtkama, ali govorimo tu negdje o 30 do 70%, da li u zapošljavanju, porastu prihoda ili slično.
Upravo poticanje poduzetništva ono je što ovaj sektor drži u vrhu prema pokazateljima rasta. U osječkom slučaju veći broj novih tvrtki s konkretnim i tržišno zanimljivim idejama našle su svoje mjesto u poduzetničkom inkubatoru BIOS. IT industrija u ovom našem kraju dramatično raste. Zadnji projekt koji smo radili, znači infrastrukturni projekt iz EU fondova, je bila adaptacija proizvodnih prostora uredske, jer sve više i više imamo zahtjeva upravo tvrtki koje se bave ITM i novim tehnologijama za ulaskom, tako da sada više od 50% stanara inkubatora čine IT tvrtke i tvrtke koje se bave nekakvim novim tehnologijama. Prilikom zadnjih istraživanja koje smo imali, sada u IT sektoru radi oko 1000 ljudi. To da povećavamo svake godine za 30 do 40%, ja se nadam da ćemo imati, ono što mi želimo, a to je industrija, prava industrija, gdje govorimo o nekih 4 do 5% ukupno zaposlenih ljudi u sektoru. I to je nešto što čemu se mi nadamo, želimo dići novu industriju. Preduvjet tome je kvalitetna radna snaga koja u ovom trenutku nedostaje. Procjenjuje se da samo osječke IT tvrtke potražuju između 100 i 200 programera kojih na tržištu rada naprosto nema. Mislim da su sveučilište dovoljno veliko. Ako pričamo o brojkama, to je nekih 16 do 18.000 studenata koji svake godine pohađa u Osijeku fakultete. Međutim, mi ih moramo stvoriti konkurentnim, same studente. Zato smo jedan od razloga zašto radimo i sa osnovnim i sa srednjim školama je da pojačamo te ulaze na fakultete, znači da dođu što konkurentni studenti na fakultete, da bi kasnije mogli biti što konkurentniji na tržištu rada. Novost predstavlja i otvaranje tvrtki koje se ne bave samo razvojem softvera, nego i onih koje stvaraju vlastiti hardver. Tvrtka koja radi pametne tuševe, tvrtka koja radi utičnice i plug sa punjačima za mobitele su stanari inkubatora i zbog njih počinjemo razmišljati da opremimo jedan hardverski laboratorij opremom koja bi bila interesantna tvrtkama koje se bave razvojem novih prototipova hardvera. Ulazak velikih svjetskih tvrtki poput IBM-a koji je ovog ljeta došao u Zagreb, prema procjenama iz Osijek Software City-a ipak još neko vrijeme nećemo vidjeti na našim prostorima. Uzrok tome je u najvećoj mjeri već spomenuti nedostatak kadra koji je informatičkim divovima u kontekstu otvaranja novih pogona potreban u stotinama, ako ne i tisućama. I Osječko-baranjska udruga gluhih i nagluhih osoba priključila se obilježavanju Međunarodnog dana gluhih osoba. Tim su povodom organizirali izložbu slika svoja dva člana, a održan je i prigodni domjenak u oči kojega su podsjetili kako je zapošljavanje jedan od najvećih problema s kojim se susreću. Međunarodni tjedan gluhih obilježava se u cijelom svijetu svake godine posljednjega tjedna u rujnu, kako bi se podigla svijest javnosti o specifičnim problemima i potrebama gluhih osoba, kako bi na taj način lakše pronašli rješenja te specifične problematike. Dio članova Osječko-baranjske udruge gluhih i nagluhih okupio se na skromnom domjenku u prostorijama udruge. Mi nemamo problematika za počuvanje. To mi radimo upravo projekti, radimo se kamar pomoći. Dan gluhih se obilježava između ostalog zbog toga da navedemo između ostalog i probleme naših gluhih osoba. Problemi su uglavnom sa zapošljavanjem. Pišemo puno projekata prema Hrvatskom zavodu za zapošljavanje u nadi da ćemo preko javnih radova uspjeti zaposliti naše gluhe članove. U današnje vrijeme i osobe koje čuju teško dolaze do posla, a gluhi su još izloženi i predrasudama. Naše gluhe osobe su obrazovane osobe, sposobni su raditi, imaju svoje svjedodžbe, svoje diplome. Uvijek je izgovor, oni su gluhi, ne znam kako bismo radili s njima, međutim oni mogu raditi sve i samo žele da im neko da malo podršku i mogućnost da se dokažu. Udruzi gluhih i nagluhih ove godine odobreno 6 projekata, između ostalih i zapošljavanje tumača i prevoditelja hrvatskog znakovnog jezika, zapošljavanje 10 komunikacijskih posrednika za 10 gluhe djece, edukacije za djecu 4. razreda u kulturi gluhih i nagluhih osoba. Zahvaljujući na dobroj suradnji gradu, županiji i HZZ-u, istaknuli su da su svjesni da lokalna samouprava ne može puno učiniti. To je preteško. Koliko oni mogu pomoći, pa su onda projekta. Malo smo to pripinjeni. Ja znam da je ta situacija.
Koliko mi imamo treba pomoć? Da, vrlo je teško zapravo i gradu Osijeku pomoći nam zbog situacije u državi. Mi se trudimo pisati projekte, nešto podrže što mogu, što ne mogu ne podrže. Svjesni smo situacije u cijeloj državi, pa i mi imamo onako, umjereni smo u našim željama. Sada razmišljaju o mogućnosti osnivanja savjetovališta za roditelje gluhe i nagluhe djece kako bi im pružali informacije i podršku tijekom obrazovanja djece. U prostorijama udruge u kojima se često susreću zbog druženja postavljena je izložba dvoje članova Rose Jukić i Joška Oliša. Humanitarna udruga Od mene za tebe već više od 3 godine provodi čitav niz humanitarnih akcija kako bi prikupili sredstva namijenjena djeci s posebnim potrebama. Najveći projekt udruge ipak je rehabilitacijsko-edukativno-senzorički park koji polako poprima svoj konačni izgled. Smješten u Antunovcu, Res Park namijenjen je svoj djeci Osječko-baranjske županije. Rehabilitacijsko-edukativno-senzorički park ili skraćeno RES park veliki je plemeniti projekt udruge Od mene za tebe, koja djeci s posebnim potrebama osigurala mjesto na kojem će u miru moći rasti, razvijati se, učiti. RES park je počeo realizacija negdje u proljeće prošle godine i do sada smo evo napravili puno toga, iako mnogi oni koji nas prate kažu da je to moglo i brže, ali morate znati da mi nismo dobili 1 milijun eura od nekog fonda, nego radimo ovo od doista donacija dobrih ljudi. Te smo evo od nekih 7 cjelina napravili 6. Dječja igrala, labirinto čempre sa sjenice, plastenik. Park polako poprima svoj puni izgled, no teško je reći i konačni, jer stalno se rađaju nove ideje koje se potom uz pomoć dobrih ljudi i realiziraju. Ono što sada slijedi će biti ona završna faza, a to je izrada ovih staza kroz sam park, na jesen sadnja ukrasnog grmlja i drveća, a ono finale što će biti najljepši dio ovog parka su upravo sadnja cvjetnih otoka, začinskog ljekovitog i autohtonog bilja koji će ovaj park podići u onim bojama. Iako smješten u Antunovcu, Res Park namijenjen je svoj djeci Osječko-baranjske županije, a osnovni mu je cilj, kako i samo ime sugerira, da pruži sve preduvjete za terapeutski rad s djecom s posebnim potrebama. Rehabilitacijsko-edukativno-senzorički park. Kroz rehabilitaciju, znači igrama na ovom igralištu i ovaj adrenalinski park koji će doći ovdje, oni će potaknuti njihovu motoriku. Edukativni dio će biti upravo sadnja ovoga povrća. A onaj senzorički dio o kojem pričamo, to je upravo ono što sam govorio. Sadnjom ovih cvjetnih otoka. Potaknut ćemo djeci senzor vida. Ovo umjetno jezero koje ćemo napraviti, šum vode, njih smiri. Čemu se nekako najviše veseliš? Sarit, brati, tako. Igrat se, vidimo ovdje, da, lijepo igrat. Da, se i sve. Čuli smo da bi uskoro mogli biti ovdje i konji, jel se veseliš? Da, da, veselim se. Nakon što se završe staze i umjetno jezerce, na proljeće slijedi sadnja cvjetnih otoka, pa bi park svoja vrata mogao svečano otvoriti u svibnju iduće godine, iako je već sada u uporabi. Ali ovaj park, kako mi volimo reći, nikad neće biti završen, iz razloga što ćemo ga uvijek prilagođavati, mijenjati po potrebama, kako budemo vidjeli da djecu nešto zanima ili nešto ne valja ili nešto treba prilagoditi, tako da će biti stalne i konstantne izmjene. Po prvi puta je u Hrvatskoj obavljeno istraživanje na žitaricama o prisutnosti mikotoksina, otrovnih gljivica od kojih neke imaju kancerogeni učinak. Istraživanje su proveli stručnjaci Osječkog PTF-a, a analizirani su uzorci žitarica iz cijele Hrvatske. Rezultati su bili u granicama, no njihova će se prava vrijednost potvrditi tek u dugoročnom promatranju žitarica i klime. Postoji niz prehrambenih proizvoda na kojima se mogu razviti mikotoksini, ali najčešće kontaminiraju žitarice, pa ih posljedično može biti u brašnu, kruhu i drugom. Mikotoksini, nusproizvodi, plijesni mogu se razviti u bilo kojoj fazi prerade žitarica, od žetve do skladištenja, a pogoduje im globalna promjena klime prema vlažnijoj i toplijoj. Mikotoksini su sekundarni produkti plijesni, što znači plijesni kad rastu na nekim biljkama, one proizvode mikotoksine. Postoje razni učinci na ljudski organizam, ali i na životinje, što znači da je velika opasnost u hrani za životinje. Neki mikotoksini djeluju akutno, to jest uzrokuju akutne probleme toksičnosti, dok drugi mikotoksini mogu se nakupljati u organizmu, te čak neki od najopasnijih mogu djelovati i kancerogeno. Zbog toga su mikotoksini dvostruka prijetnja, zbog prinosa dakle, ali poglavito zbog zdravlja ljudi. Više zbog zdravlja ljudi. Gubici u prinosu su, po nekom mom osobnom mišljenju,
manji, ali više bi bio problem zdravlja ljudi. U Hrvatskoj se kontroliraju samo regulirani mikotoksini. Kako bi provjerili njihovu pojavnost na hrvatskim žitaricama, stručnjaci osječkog PTF-a odlučili su se za povijesno istraživanje pojavnosti svih mikotoksina, ne samo reguliranih, na ovogodišnjem urodu žitarica. Od 13 mikotoksina koji su regulirani u Hrvatskoj, mi smo našli nekih 120 je bilo sveukupno mikotoksina, ali svi su bili u vrlo niskim koncentracijama, tako da nema mjesta panice. Na temelju ovog istraživanja stvorena je prva domaća baza podataka o koncentracijama svih mikotoksina na žitaricama. Iako je pojavnost u dozvoljenim granicama, stručnjaci podsjećaju da razvoj mikotoksina pogoduje dakle promjena klime. To je ono što je bitno, znači treba kontinuirano pratiti da bi se mogli napraviti neki modeli za rano uzbunjivanje. Znači ako mi imamo neke modele, vidimo kako se mijenja koncentracija mikotoksina s promjenom vremena, mi možemo predvidjeti kakve će biti kontaminacije iduće žetve. Tako se mogu pravovremeno obaviti tretiranja protiv mikotoksina. Ako redovito navodnjavamo ili ako tretiramo sa pesticidima, onda ćemo smanjiti mikotoksine. Na PTF-u su ponosni na ovaj projekt financiran iz europskih fondova. I ovaj projekt je još jedanput pokazao koliko su bitni ljudi. Naime, Prehrambeno-tehnološki fakultet je osigurao osnovne uvjete za ovaj projekt i okupio tim kojeg je voditelj profesor Klapec i suradnik kolega Šarkanj. Taj tim je našao jake međunarodne veze. Vidjeli ste i danas po ovoj edukaciji da su tu ljudi faktički iz cijeloga svijeta. I evo, zahvaljujući toj suradnji, fakultet je uspješno realizirao ovaj projekt. Ovim su udarili temelje istraživanju mikotoksina u Hrvatskoj. Hoće li tko slijediti njihov Nakon 4 uzastopne prvenstvene pobjede koje su ih izdigle do drugog mjesta na prvoligaškoj ljestvici, nogometaši Osijeka uspješno su i rutinski odradili i prolaze u osminu finala Hrvatskog kupa gostujućom 4:1 pobjedom na trećoligašem Vukovarom 1991. U 10. prvenstvenom kolu, prvom u drugom od ukupno 4 prvoligaška ciklusa, Osječane očekuje drugo uzastopno domaćinstvo jer nakon Splita u nedjelju dočekuju pulsku Istru. Stanje momčad je dobro, izuzev Lesaka i Đolana koji su već duže van stroja. Ostali igrači su spremni, svi jedva čekamo utakmicu i nadam se da ćemo pokazati sve što znamo u svakom smislu, znači i taktičko, i tehničko, i kondicionalno, i da ćemo razveseliti naše navijače, naravno sebe, i da će ovaj niz potrajati dalje. Evo, isprobali ste u Vukovaru u kup utakmicu neke druge snage, malo neke odmorili, pripremili. Što se može očekivati u napadačkom dijelu? Poslušajte, znači opet ponavljam, napadačkom dijelu očekujem da se krećemo još više bez lopte, da se bolje nudimo, da otvorimo na drugom prostoru, a sad i da završamo svaku akciju sa 4-5 igrača. Onda je to prava igra. Sad, da li ćemo igrati s 3 napadača ili s 2 ili s jednim veznim gore, to je najmanje bitno, ali mislim da su veseli me što imamo sad već malo širinu i što su ovi igrači koji su igrali u Vukovaru, bez obzira što to treća ligaš, pokazali su još jedan put da se može na njih računati. Osječani su u prvom kolu slavili pobjedu u Puli, ali u odnosu na taj susret Puljani su danas sasvim puno kvalitetniji i ozbiljniji suparnik. Mislim da su oni, da je to nebo i zemlja spram Istre prvo kolo i sad promijenili su trenera, promijenili su sustav, doveli su par igrača, jako su opasni, znači sve kontre, polu kontre, tako da morat ćemo biti u tom dijelu još puno oprezniji. Napadački želimo igrati, ali moramo biti pametni, ne smijemo divljati, moramo uvijek imati osigurača iza, tako da nadam se da uz pomoć publike da ćemo uspjeti to sve izrealizirati kako pripremamo utakmicu. Utakmica između osječkog i pulskog nogometnog prvoligaša na rasporedu je u nedjelju 25. rujna od 17 sati. I sutra će nam ostati pretežno sunčano uz ugodne dnevne temperature zraka. Mjestimice će biti umjerene na oblake, a u unutrašnjosti zemlje tijekom jutra i kratkotrajne magle ili sumaglice. Na kopnu će biti slaboga vjetra promjenjiva smjera. Jutarnje temperature zraka će biti između 5 i 10 Celzijevih. U najtoplijem dijelu dana između 19 i 23 stupnja. I eto nas na kraju dnevnika. Hvala što ste bili s nama i lijep pozdrav do sutra u isto vrijeme na istom mjestu.